Dragi gledaoci, dobar dan. Početak ljeta u Bosni i Hercegovini očekuje nas sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Puhaće vjetar slabog zapadnog i severozapadnog smjera. Nakon većinom sunčanih i veoma toplih dana, srijeda će protjecati uz slične vremenske prilike. I dalje pretežno sunčano, vrlo toplo, s dnevnom temperaturom zraka, uglavnom između 32 i 34 stepena u Goraždu, Zvorniku i Zenici. I narednih dana će biti prilično visoke temperature, ali od vikenda ponovo hladnije. U Semberi i Posavini uglavnom suho i sparno vrijeme. Kratkotrajna oblačnost pristići će u popodnevnim satima. Živa u termometru dostići će do najviše 34. Podioka, dok će jutarnja vrijednost zraka iznositi oko 18 stepeni. Od subote će pristići hladni front, te će biti i do 10 stepeni hladnije. Na zapadu i sjeverozapadu naredna dva dana pretežno suho i sve toplije. Naglo zatopljenje koje je uslijedilo proteklih dana nastavit će povišavati dnevne temperature. Tako će današnji maksimum iznositi 36 stepeni u Prijedoru, Sanskom mostu i Velikoj Kladuši. Na jugu naše zemlje je prvi jači topao talas, gdje će temperature dostizati do 36. Podioka. Od subote će uslijediti destabilizacija vremenskih prilika, te će biti hladnije, ponegdje uz grmljavinsko nevrijeme. Naredna sedmica počeće uz sunčane intervale i ugodne jutarnje vrijednosti vazduha. U Hrvatskoj su ljetni dani pred nama. Tako će ljetni režim vremena uz dosta sunca i vruće vrijeme dominirati do petka, kada će pristići kiša u Zagrebu i Rijeci. Naredna dva dana u Beogradu obilje sunca uz zatopljenje. Za vikend u Beogradu i Novom Sadu padavine, dok će se u Kragujevcu i Nišu nastaviti sunčano vrijeme. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje i Budvu, u kojima će se zadržati vedro i suho vrijeme uz ugodne temperature zraka. Toliko vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.